Kulturni mozaik. Tjedni pregled događanja iz kulture, predstavljanje knjiga, kazališne premijere, festivali, koncerti, aktualne teme iz kulturnog života. Petkom u 16.15 u programu radiopostaje Mir Međugorje. Poštovani slušatelji, dobar vam dan i dobrodošli u emisiju Kulturni mozaik u programu Radio Postaje Mir Međugorje. O Božiću 1972. godine utemeljen je u Zagrebu ansambl Collegium pro Musica Sacra. Ansambl ove godine slavi zlatni jubilej. 50 godina djelovanja. Dvodnevna proslava zlatnoga jubileja katedralnog zbora i ansambla Collegium pro Musica Sacra održana je prošloga vikenda u petak i u subotu u crkvi Svetoga Križa na Zagrebačkom Sigetu okruglim stolom i predstavljanjem novoga nosača zvuka Misa Franciskana. Proslava je nastavljena u subotu 24. rujna slavljenjem svečane svete mise nakon koje je uslijedio i svečani koncert. U povodu zlatnog jubileja ansambla Collegium pro Musica Sacra naša je gošća danas u emisiji Kulturni mozaik sestra Cecilija Pleša, voditeljica zbora. Sestra, ansambl Collegium pro Musica Sacra utemeljen je, kao što sam već rekla na početku, o Božiću 1972. Vi ste zajedno sa sestrom Imakulatom Malinkom utemeljili ovaj kolegium, odnosno zbor. Možete li se na početku ovoga razgovora vratiti na izvor, prisjetiti se početaka djelovanja i utemeljenja zbora? Da, vrlo rado. Dakle, Collegium pro Musica Sacra nastao je zapravo te 1972. spontano. Dogodilo se to u našoj samostanskoj kapelici sestara naše Gospe u Zagrebu. Svake godine smo o Božiću, prije božićne ponoške, običavali izvoditi koncert i napraviti jedno božićno raspoloženje kao uvod u ponoćku. Kapelica je bila ispunjena sa puno ljudi koji su dolazili u našu kapelicu zato što u to vrijeme zbog takvog sistema u državi nisu ljudi mogli dolaziti slobodno u crkvu i izraziti svoje raspoloženje vjersko. Pa su dolazili k nama. Kapela je bila ispunjena ljudima, a mi smo muzicirali isto tako sa nekoliko pjevača iz crkve Svetoga Blaža, gdje je bio, posebno mogu istaći, gospodina Željka Petrača, koji je sa svojim izvrsnim sviranjem na oboji okupljao i druge glazbenike, profesionalce koji su sudjelovali na tom koncertu. I tako na taj način je nastao Collegium pro Musica Sacra, koji smo kasnije se proširili i išli sa tim koncertima napraviti dobro raspoloženje i pozvati ljude u bolnicama i u staračkim domovima i tako redom širiti radosnu vijest Isusa Krista. Jer glavna misao i glavna vodilja sestre Imakulate sa osnivanjem kolegijuma bila je ta da ljudima putem svete glazbe približi Boga. Sestro, imali ste poseban odnos s kardinalom Kuharićem. Možete li se prisjetiti tog vremena, odnosno kolegijum je, negdje sam pročitala, krenuo s drvenim križem koji vam je darovao u to vrijeme nadbiskup Franjo Kuharić. Možete li se prisjetiti i tog događaja? Da, kardinal Franjo Kuharić je bio veliki prijatelj kolegijuma i osjetio je u to vrijeme gdje smo tražili prostor, gdje raditi, gdje se sastajati, jer to su bili dugi večernji sati gdje bi trebali pripremati i raditi na probama svetu glazbu. Kardinal Kuharić nas je primio u dvor, u jednu prostoriju gdje smo prizemno gore na kaptolu, gdje smo mogli se sastajati i raditi. Isto tako jako je podržavao kolegijum, dolazio nam je često k nama u blagosiljati naše prostore i ljude i tako je od tih članova dobio križ gdje je bio označen da pripada kolegijumu pro Musica Sacra. Kardinal Kuharić nam je i tako isto jednom prigodom kod blagosiljana prostora i nas ljudi ostavio je jedan drveni križ na kojemu je pisalo: blagoslovio sam ovaj prostor i neka blagoslov na njemu ostane. I isto tako nam je kardinal Kuharić
1981. Je kolegijum pro muzika sakra proglasio ustanovom Zagrebačke nadbiskupije, na čemu smo mu beskrajno zahvalni jer smo na taj način dobili i nekako i potvrdu da zaista ono što radimo da je vrijedno i da služi proslavi Boga, da služi crkvi i sveopće kulturi. Bogu hvala i na tome, sestro. Evo, ja bih predložila da sada poslušamo skladbu narodnu božićnu pjesmu Veseli se Majko Božja, koju je obradio Boris Papandopulo. Evo, što možete reći o ovoj pjesmi prije nego je čujemo? Kako je kolegijum pro muzika sakra nastao o Božiću, tako smo jako rado svake godine obilježavali posebno božićno vrijeme i s nama je u to vrijeme isto tako dosta surađivao kompozitor Boris Papandopulo, koji je isto tu skladbu posvetio nama. U toj skladbi pjevaju naši vrsni solisti, pokojni su Želimir Puškarić tenor i Matiša Rajčić bas, koji su cijelo vrijeme kolegija u svoje vrijeme dali i posvetili njegovanju svete glazbe i kao profesionalni glazbenici rado su s nama surađivali. Evo ga, čućemo sada narodnu božićnu pjesmu Veseli se Majko Božja u izvedbi Kolegijum pro muzika sakra.
Dragi slušatelji, pratite emisiju Kulturni mozaik u programu Radio Postaje Mir Međugorje. Naša je današnja gošća, sestra Cecilija Pleša, voditeljica ansambla Kolegium Pro Musica Sacra. Sestro, zajedno ste sa sestrom Imakulatom pomogli razviti talente glazbene evangelizacije velikog broja članova. Koliko je članova prošlo kroz ovih 50 godina kroz ovaj kolegium? Sigurno preko 1000 članova. To pjevačkog mješovitog zbora, što vokalnih i instrumentalnih solista koji su s nama rado surađivali i dolazili, obilježavali i naše godišnjice, a isto tako cijelo vrijeme su obogaćivali naše programe sa izvrsnim izvedbama i uložili svoje talente i svoje vrijeme za ovako jedno lijepo i veliko djelo kao što je Kolegium Pro Musica Sacra. Svima njima sam beskrajno zahvalna, mnogi su pokojni, zaista dali su svoj veliki obol za proslavu Boga i za širenje evanđelja putem svete glazbe. Još bih htjela reći da su u počecima kolegijuma nastupali i pridružili se k nama i neki redovnici kao što je sestra Bonita Kovačić, koja je sada karmeličanka u Brezovici. Isto tako otac Mate Miloš karmeličanin, zatim pater Bruno Trusić cistercita, sestra Marijela Žuro, isto tako od Čeri Božje ljubavi, kao i sestra Robertina Šašo, sestra Slavka Sente Dominikanka, isto tako sestra Fidelis Dominikanka, sestre Čeri Božje ljubavi, sestre Križarice, sestre Ušulinke i više njih koji su u vrijeme Euharistijskog kongresa 1984. u Zagrebu pomogli i zajedno sa kolegijom, sa drugim kolegijevcima, dali veliki doprinos tomu. Kasnije je među nas došao i mlađi član kolegijuma fratar, fra Josip Flašić, i pater Ivica Lapić, koji je u redu Milosrdne braće. Sažimajući cjelokupan rad kolegija tijekom 50 godina, može se zapravo svesti na misiju glazbenog apostolata. Gdje ste, sestro, sve nastupali? Kažete nam malo o koncertima i turnejama koje ste imali. Kolegium Pro Musica Sacra uglavnom je u prvo vrijeme svoga nastajanja i tijekom godina nastupao po cijeloj Hrvatskoj na raznim župama, gradovima i selima, održavao koncerte za Caritas, za proslavu pojedinih blagdana u pojedinim župama. Isto tako prošli smo dijelom zapadne Europe, pa čak i dijelom Kanade i Amerike, gdje smo sestra Imakulata i ja kroz 2 mjeseca boravili i izvodeći sakralnu glazbu među našim iseljenicima, donosili isto tako radosnu vijest Isusa Krista. Tako da možemo reći da smo svojim načinom rada obilježili i prošli gotovo cijelom Europom, Hrvatskom Europom i dijelom Kanade i Amerike. Evo, ja predlažem da sada čujemo skladbu Zdrava devica, koju ste inače izveli na proslavi Zlatnoga jubileja, dakle na subotnjem koncertu. Što nam možete još reći o ovoj skladbi? Za ovu skladbu vežu nas lijepe uspomene sa našim dragim Matom Lešćanom, koji je na temu Citare Octohorde uglazbio, obradio ovu prekrasnu glazbu Zdrava devica Bogorodica. On je tu skladbu posvetio sestri Imakulati 1976. uz njen imendan 8. prosinca. I cijelo vrijeme kolegijuma, kroz cijelu povijest kolegijuma od 72. odnosno od 76. kako je nastala ta skladba,
pa sve do danas uvijek je ta skladba na našim programima, jer nas sveže uz jako dragog i vrijednog prijatelja tada Jorguljaša, našega Mate Lešćana, i uz našu sestru Imakulatu koja je tu skladbu rado dirigirala i izvodila sa cijelim ansamblom. Evo, predlažem da sada čujemo skladbu Zdrava devica. Dragi slušatelji, pratite emisiju Kulturni mozaik. Danas nam je u ovoj emisiji gošća sestra Cecilija Pleša, voditeljica ansambla Collegium Pro Musica Sacra. Sestra Cecilija, evo, željela bih da nam kažete u nastavku ovoga razgovora što je na repertoaru vaših koncerata. Collegium Pro Musica Sacra njeguje, kao što smo rekli, i kao što je i nastao s tom nakonom da putem svete glazbe proslavi Boga, isključivo njeguje sakralnu glazbu, svetu glazbu, liturgijsku glazbu. Kroz cijelu povijest, od gregorijanskog korala do najnovijih skladatelja, kao što je Mato Lešćan, Anđelko Klobučar, Anđelko Igrec,
Boris Papandopulo, kao što smo i rekli, i sve do najnovijih ostvarenja. Redovito vodite i brigu o njegovanju hrvatske kulturne baštine. Da, na to posebno pazimo, brigu vodimo o tomu da se hrvatska baština njeguje i da izvučemo ono što je možda otišlo u zaborav. Tako smo prije 2 godine snimili jedan CD na kojemu su 4 hrvatske mise koje su pronađene u franjevačkim samostanima od Košljuna, Osijeka, Zagreba, gdje smo snimili te mise i koje su sada predstavljene na ovom našem jubilejskom događanju. Osim mnoštva živih glazbenih izvedbi, mnoge su trajno zabilježene i za nove generacije. Evo, upravo ste sada neke od njih ispomenuli. Što ste sve do sada snimili? Kolegium je odmah na početku, nekako 76. godine, snimili smo veliku long play ploču pod nazivom Najljepše Mariji. Tu smo izabrali najljepše skladbe nastale kroz povijest o Mariji. Od Citare Ohtohorde, Pavlinske pjesmarice, Miroslava Magdalenića, Mate Lešćana, obrade Ivana Kokota i redom, gdje smo dali ono najljepše na toj ploči u pohvalu Mariji. Isto tako smo snimali namjenske kazete, jedno 15 kazeta na kojima smo pjevali ono sve što se događa kroz cijelu liturgijsku godinu. I kasnije nekoliko CD-ova, kao što je Pjevajte Gospodu pjesmu novu, Kantate Domino, uz 30. obljetnicu kolegijuma Te Deum Laudamus, Bogu hvala. I evo, najnovije ovo što smo snimili sada, te 4 mise pod nazivom Misa Franciskana iz franjevačkih samostana iz 18. stoljeća, koje su pronađene u tim samostanima. Za svoj ste predani rad nagrađeni vrijednim priznanjima i medaljama. Možda želite neke izdvojiti, možda su vam neke na poseban način srcu prirasle. Da. Od međunarodnih natjecanja posebno bi istakla prvo naše odlaženje na tako jedno događanje u Jeruzalemu 1996. Otišli smo na međunarodno natjecanje zborova sakralne glazbe, gdje smo osvojili srebrnu medalju. Na tom natjecanju dirigirala je naša sestra Imakulata. Sestro, predlažem da sada čujemo skladbu Sagriješi smo iz kantate Dođi gospodine Maranata, maestra Anđelka Igreca. Što još možete reći o ovoj skladbi? To je jedan koral iz te kantate koju je Anđelko Igrec posvetio sestri Imakulati uz 25. obljetnicu kolegijeva postojanja. Poslušajmo sada skladbu Sagriješi smo.
Nastavljamo razgovor sa sestrom Cecilijom Pleša, voditeljicom ansambla Collegium Pro Musica Sacra. Sestro, vi ste zajedno sa sestrom Imakulatom, koju smo evo tijekom ovoga razgovora i više puta spomenuli, doprinijeli osnaživanju laikata u crkvi, uključujući laike u ovaj zbor. Kažite nam, evo, u kratkim crtama koliko danas zbor broji članova, tko su ljudi koji čine ansambl Collegium Pro Musica Sacra? Današnji članovi Collegiuma Pro Musica Sacra su uglavnom ljudi laici u smislu izvođenja sve te ove glazbe i tih dijela, to nisu profesionalni pjevači, nego su ljubitelji sve te glazbe. To su uglavnom sada već brojni članovi koji su obiteljski ljudi, roditelji, koji svoje vrijeme, evo, rado daruju za izvođenje svete glazbe i koje smo sada za ovu proslavu o našoj 50. obljetnici okupili gotovo od 72. do sve generacije od 72. do 2022. koji su rado došli i žrtvovali svoje vrijeme za proslavu ovog velikog jubileja i kojima zahvaljujem za taj veliki angažman. Na kraju ovoga razgovora evo predlažem da čujemo skladbu Blagoslovljen budi Bog Otac, dirigira Tihomir Prša, sadašnji dirigent zbora. Što je još bitno reći za ovu skladbu? To je skladba od Matije Ivšića, svećenika, velikog patnika koji je puno vremena proveo u zatvoru i koji je prekrasne skladbe iznio, dao da se mogu izvoditi i čime je isto tako proslavljen Bog, Otac, i u ovoj skladbi je sadržano ono najljepše. Evo, na najljepši način završavam ovu emisiju. Zahvaljujem vam za gostovanje u programu Radio Postaje Mir Međugorje. Hvala lijepa. Emisiju je tonski realizirao Jure Vasilj, pripremila, uredila i vodila Vedrana Vidović. Slušamo za kraj emisije skladbu Blagoslovljen budi Bog Otac. Naša je gošća danas bila sestra Cecilija Pleša, voditeljica ansambla Collegium Pro Musica Sacra, koji ove godine proslavlja 50 godina svoga djelovanja.